preko 200 ključnih ljudi iz domaćeg biznisa i društva, predstavnika vlade, različitih institucija i organizacija te najvećih kompanija okupilo se u Laubi, kući za ljude i umjetnost, kako bi saznali tko su vizionari godine, odnosno pojedinci koji svojim zalaganjem, trudom, uspjehom i vizijom donose bolju budućnost. Vizionari su izabrani između 5 uzbudljivih finalista, koji su nominirani po kategorijama: gospodarstvo, tehnologija, društvo, kultura i sport. Vizionare po kategorijama, kao i krovnog vizionara godine, odabrao je ugledni žiri, sastavljen od 11 istaknutih članova domaćeg biznisa i društva. To je nagrada koja je namijenjena prvenstveno meni i mom timu. Biti vizionar godine je veliko priznanje, a pogotovo ako ste zapravo dobijete Grand Prix, pa ste u svim kategorijama na prvom mjestu. Ono što želim naglasiti, ovo je tek početak. Mi krećemo dalje, radit ćemo još više stvari, radit ćemo još bolje stvari i mislim da ćemo na taj način omogućiti da karcinom postane pobjediva bolest. Ova nagrada nam jako puno znači, jer pokazuje da cijelo vrijeme ovo imamo vrlo jasnu viziju i da tu viziju prepoznaju brojni drugi. Nama je drago bilo ovdje biti među tolikom skupinom i drugih vizionara koji žele nekako od ove države maksimum i svi rade u jednom lijepom ispravnom smjeru. Nama je stvarno čast biti pobjednik, pogotovo u jednoj ovakvoj kategoriji koja je jako popularna. Doći do toga da je žiri prepoznao da smo mi ti koji smo napravili nešto veliko, što potiče mlade da razmišljaju o tome da mogu nešto napraviti iz Hrvatske, svako velika čast. Ova nagrada meni osobno, ali i cijeloj zakladi Solidarna, znači puno. Ona znači to da je filantropija za ljudska prava prepoznata kao prostor u kojem se događaju društvene inovacije i koja je vrijedna za cijelo društvo. I ja bih se osobno zahvalila svima koji su sudjelovali u vizionarenju. Znači nam jako puno, to je dakle naravno jedna velika odgovornost, jer podrazumijeva da moramo nastaviti još bolje, da moramo svoju ljestvicu podignuti još više. Upravo su velike priče, a to je književnost prije svega, one koje ljude čine jačima, koji shvaćaju da se može kroz njih proći i da se može nastaviti živjeti bolje i drugačije. Hvala žiriju i hvala te portalu na ovom priznanju. I moja velika podrška ovom projektu, jer ovo je zaista lijepo da se istaknu ljudi koji su uspješni, koji imaju viziju, koji imaju ideju, koji imaju strategiju, i to je za našu Hrvatsku jako dobro. Konferencija predstavlja vrhunac medijskog projekta te portala Vizionar godine, kojim se žele izdvojiti, istaknuti i potaknuti pojedinci koji svojim djelovanjem i uspjesima otvaraju Hrvatskoj nove prilike. Podaci o čitanosti nekih od nominiranih, odnosno finalista naše nagrade, su nam pokazali da ljudi zapravo vole čitati i o nečijem uspjehu. Meni je drago da smo ih mi ovim projektom naglasili. Vizionari neće prestati današnjim događanjem i nagrađivanjem u sklopu našeg repozicioniranja prema news portalu usmjerenom više na biznis i na tehnologiju. Mi ćemo nastaviti objavljivati takve priče uskoro u novom redizajniranom okviru. Izlazimo s redizajnom koji će vizualno i funkcionalno odgovoriti potrebama vremena i naših čitatelja. Govornici na panelu "Imamo li pravo na optimizam?" zaključili su da Hrvatska ima puno potencijala za napredak. Ali da bi to ostvarili, moramo bolje potaknuti one izvrsne među nama, rasteretiti rad i kreativnost i privući investicije.